Kada me udruga Art-Oratorij kontaktirala, naglasili su da je jako bitno da sama tema izložbe bude vezana uz povijest, kulturu i umjetnost grada Vrbovca. Predsjednica udruge Verena mi je ponudila nekoliko tema i zapravo život, djelovanje i književni opus koji je ostavila Štefa Iskra Kršnjavi mi se pokazao kao izuzetno inspirativan, a posebice mi je bilo zanimljivo da kroz njezinu poeziju zapravo spojimo likovnost i poeziju, odnosno umjetnost pisane riječi i likovnu umjetnost. Ponudili smo umjetnicima ukupno 11 pjesama iz 2 zbirke pjesama Štefe Iskre Kršnjavi, jer smo htjeli dati što širi uvid u njezin lik i djelovanje i moram reći da su se zaista umjetnici odazvali u velikom broju, su praktički interpretirali gotovo sve ponuđene pjesme. Ono što mi je posebno bilo zanimljivo je da su se umjetnici izražavali i kroz vrlo različite medije, ali i na različite načine sadržajno interpretirali te pjesme. Dok su neki uzeli pojedine stihove ili pojedine pjesme, neki su jednostavno doživljaj njezinog opusa, ali i samog djelovanja objedinili u jednom svom radu. Tako da u konačnici zastupljeno je 23 umjetnika od ukupno 45 prijavljenih sa 27 radova. Tako da nadam se da će posjetitelji doći pogledati izložbu dok traje, inspirirati se u njezinom radu i zapravo upoznat i lik i djelo Štefe Iskre Kršnjavi, ali i suvremene izričaje naših likovnih umjetnika iz cijele Hrvatske i različitih generacija.